koalicijski partneri kažu da ministru Horvatu daju uvjetnu podršku i to do lipnja. Je li to rok koji ste i vi ministru dali za popravni? Ko to je? Hrebak. Hrebak je to rekao? Kad je on to rekao? Danas, više puta danas davao izjavu. Ne znam što je rekao. Horvat je dobio potporu kao i cijela vlada, od cijele koalicije jučer, odnosno prekjučer, to je bilo u utorak. Prema tome, ministar radi, rade svi resori i točka. Kako ćete braniti ministra Horvata? To je, vi sami kažete, to je tema gdje vlada može bolje, kako onda braniti nego hoće, to ne radi dovoljno dobro. Dobro, kad dođu to na vrijeme, gledat ćete saborsku raspravu pa ćete čuti.